karaoke, bingo koji smo pokrenuli ovdje, evo već trajimo nekih 6 mjeseci i nakon 6 mjeseci došlo do samog finala. Od tih 7 finalista oni će dolaziti jedan po jedan. Hanka i ja ćemo se dogovoriti od 1 do 10 koji su to brojevi ocjene, a onda ćemo na kraju podijeliti i nagrade. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Vas dvije se prijavile, dobro. Šta ste ukrale? Svašta. Svašta. Koju pjesmu? Ja te pjesmom zovem. Ja te svjesno zovem, a i ti isto pjevaš? Da. Ko je back vokal? Baka. Koja pjesma? Ja te pjesmom znam, zovem. Nego dok ja sebe saberem. Dobro. Ja se sabro. Sabruo sam se. Zagrljaj meni doći. Ja te pjesmom zovem, željna toga milovanja. Voljela sam, voljela, a šta je više ne voliš? Možda. Znači, ostavio te ili ti njega? On ti je Haber kutija, on svoje mora sad. Znači, ko je koga ostavio, to mi reci? Ja njega. Neka si ga, hajde. 100 maraka, a znači, čula reakciju ljudi, 100 maraka. Pa zamisli koliko zrađuje pjevač koji znaju pjevač. Vi ćete dobiti 100 maraka. Čestitamo, slikanje vamo. Evo ga, 100 maraka. Ona je rekla da ti pjevaš u terci njenu intonaciju, a da na karaokama nije bila tamo dobra, a da ti pjevaš odlično. To je Hanki komentar. Dobila tefal, ono, ovo kad ona pjeva, samo muti, znaš. Ti si dobila prvu nagradu. To je kuhinja. Opa! Tako da, bingo časti, Eli se folira.